Úzka, varlivá, nemírna staza, tek poneký z tých záklon za pogled nad ponorom, duša u grmovima riječi zraslim oko straha. Kako se dozvati sa onima koji razbacani po danima i noćima zovu? Osloboditi se sreće, objaviti se nad provalijom, ostaviti glas vjetrovima ili zaplakati. Radio javlja o teškoj situaciji i televizija, utjehe i novine kasne, kraj ili još jedno iskušenje, na tom putu oznaka nema. Govorili su o kružnom putovanju, a sada ćute, potrošene zalihe. A prošlost stiže, tutnji, mjesečina s tom krvlju svemira koja se sliva niz kamenje i misli. Bježi, luno, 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 jer ako dođu cigani, napravit će od tvoga srca đerdane i bijelo prstenje, čuje se vapaj pjesnika koji nije uspio pobjeći. I zli glasi, i zli dusi, oko riječi ti grmova iz kamenjenog straha. Ti se prikradi, budi zvijezda nad ponorom, bježi u moju samoću da te u njoj zaboravljam, sjaj po sjaj, riječ po riječ, ljekovita infuzija, kap po kap, red koraka, red proplanaka. Dok ne dođe sunce da mi tajne pretraži, da mi pretitra sne i otvori provalije dana udesa. Živi trag u kamen zasađujem, da bi vrludava staza bila turistička destinacija koju će razgledati digitalnim očima skriveni iza crnih naočara znatiželjni. Bježi, luno, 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 jer ako dođu. Sunce odrubljenog vrata zalazi dovikuje iz kruga Guillaume. Ali to nije utjeha, Apolinaire, jer između sunca i tame pitanja više i ne traže svoje odrubljene odgovore. Ti se prikradi kao noć, da te u samoći pamti. Kap po kap, ispijajući svoju dušu po zaboravljenim krčmama opasnog svijeta. Jer nije ovo ni šala, ni zabava, ni ja, ni nebo, ni uska staza, ni pjesma u kojoj opstaje među ljudima, oblacima i drugim argumentima velike rasprave. Prikradi se tajnovitim putem, tragom istine, gdje su tišine od pamćenja dublje, životima i drugim pejzažima tiho, da se ne razbude vjetrovi po kojima puše, pokušavajući da dohvatim istinu riječima koje mi izmiču i kojima se nevješto branim, optužen za širenje neistina o sreći i pomoći.